Pozdrav svima i dobrodošli! Ako ste oduvijek željeli naučiti igrati šah, ali vam se činio prekompliciranim, na pravom ste mjestu. U ovom videu provest ću vas kroz sve što trebate znati kako biste započeli svoje šahovsko putovanje od postavljanja ploče do prvih pobjeda. Šah nije samo igra, to je vježba za umjetnost i znanost u jednom. Do kraja ovog videa bit ćete spremni odigrati svoju prvu partiju. Zato, pripremite se, idemo zajedno otkriti čaroliju 64 polja. Za početak, upoznajmo se s pločom i figurama. Šahovska ploča ima 64 polja, naizmjenično svjetla i tamna. Važno je zapamtiti, svjetlo polje u desnom kutu. Svaki igrač započinje s 16 figura. Jednim kraljem, jednom kraljicom, 2 topa, 2 skakača, 2 lovca i 8 pješaka. Bijeli uvijek igra prvi. Kralj je najvažnija figura, ali i najranjivija. Kraljica ili dama je najmoćnija. Topovi se kreću po redovima i stupcima, lovci po dijagonalama, a skakači ili konji imaju jedinstveno kretanje u obliku slova L i jedini mogu preskakati druge figure. Pješaci su duša šaha, iako se kreću sporo, imaju ogroman potencijal. Sada, ključni dio, kako se figure kreću. Pješak se s početne pozicije može pomaknuti 1 ili 2 polja naprijed, a nakon toga samo po 1 polje. No, jede dijagonalno, 1 polje ispred sebe. Top se kreće ravno, horizontalno i vertikalno, koliko god polja želi, sve dok mu put nije blokiran. Lovac se kreće dijagonalno, također koliko god polja želi, ali ostaje na poljima iste boje. Kraljica kombinira moć topa i lovca, kreće se ravno i dijagonalno u svim smjerovima. Skakač se kreće 2 polja u jednom smjeru, ravno, pa 1 polje pod pravim kutom, u obliku slova L. Kralj se može pomaknuti samo 1 polje u bilo kojem smjeru. Cilj igre je matirati protivničkog kralja, odnosno napasti ga tako da se ne može obraniti. Postoje i 3 posebna pravila koja morate znati. Prvo je rokada. To je jedini potez u kojem pomičete 2 figure odjednom, kralja i jednog od topova. Svrha je zaštititi kralja i aktivirati topa. Možete je izvesti samo ako se ni kralj ni top nisu pomicali, ako između njih nema figura i ako kralj nije pod šahom. Drugo pravilo je en passant, što na francuskom znači u prolazu. To je specijalni potez za pješake. Ako protivnički pješak s početne pozicije skoči 2 polja i stane točno pored vašeg pješaka, vi ga u idućem potezu možete pojesti kao da je skočio samo 1 polje. Treće je promocija pješaka. Kada vaš pješak stigne do posljednjeg reda na ploči, možete ga promovirati u bilo koju figuru, kraljicu, topa, lovca ili skakača. Najčešće se bira kraljica jer je najjača. Sada kada znamo pravila, prijeđimo na osnovnu strategiju. 3 zlatna pravila za početak partije su kontrola centra, razvoj figura i sigurnost kralja. Centar ploče, polja D4, E4, D5 i E5 je najvažniji dio bojišta. Figure koje kontroliraju centar imaju veću mobilnost i utjecaj na igru. Zato u početku igrajte poteze koji zauzimaju ili napadaju centar. Zatim, razvijajte svoje figure. To znači da svoje skakače i lovce što prije izvedete s početnih pozicija na aktivna polja. Nemojte igrati previše poteza pješacima ili pomicati istu figuru više puta. I na kraju, sklonite svog kralja na sigurno, najčešće rokadom. Ostaviti kralja u centru može biti vrlo opasno. Taktika je srce šahovske borbe. To su kratkoročne kombinacije s ciljem osvajanja materijala ili postizanja prednosti. Jedna od osnovnih taktika je vilica. To je kada jedna vaša figura istovremeno napada 2 ili više protivničkih figura. Skakači su majstori vilica. Sljedeća je vezivanje. To se događa kada napadnete protivničku figuru, a iza nje se na istoj liniji nalazi vrijednija figura, najčešće kralj. Vezana figura se ne može pomaknuti, jer bi time izložila vrijedniju figuru. Tu je i otkriveni napad, gdje pomicanjem jedne figure otvarate put drugoj figuri da napadne protivničku. Posebno moćan je otkriveni šah, kada pomaknuta figura istovremeno stvara novu prijetnju. Učenje prepoznavanja ovih obrazaca drastično će poboljšati vašu igru. Kako započeti partiju? To se zove otvaranje. Za početnike nije bitno učiti napamet duge varijante, već razumjeti principe. Kao što smo rekli, borite se za centar, razvijajte figure i osigurajte kralja. Jedno klasično otvaranje koje savršeno ilustrira ove principe je talijanska partija. Ona počinje potezima E4, E5,
skakač F3, skakač C6 i zatim lovac C4. Bijeli razvija figure, kontrolira centar i priprema se za rokadu. Crni odgovara simetrično, također slijedeći zdrave principe. Igranjem ovakvih klasičnih otvaranja naučit ćete kako pravilno postaviti svoje snage za borbu koja slijedi u središnjici. Nakon središnjice dolazimo do završnice. Ovdje na ploči ostaje malo figura, a svaki potez postaje izuzetno važan. Često pješaci odlučuju partiju. Ključno je naučiti osnovne matne obrazce, na primjer kako matirati protivničkog kralja samo s kraljem i topom. Također, važan koncept je opozicija. To je situacija kada se kraljevi nalaze jedan nasuprot drugog s jednim praznim poljem između. Onaj tko nije na potezu ima opoziciju i može natjerati protivničkog kralja da se povuče. Još jedan koristan alat je pravilo kvadrata pješaka. To je jednostavan način da izračunate može li protivnički kralj stići vašeg slobodnog pješaka prije nego što se on promovira. Zamislite kvadrat od pješaka do polja promocije. Ako kralj može ući u taj kvadrat, stići će pješaka. Svi griješimo, posebno na početku. Jedna od najčešćih grešaka je prerano izvođenje kraljice u igru. Kraljica je moćna, ali i ranjiva meta. Protivnik će je napadati svojim manje vrijednim figurama i time besplatno razvijati svoju igru, dok vi gubite vrijeme spašavajući kraljicu. Druga česta greška je zanemarivanje razvoja. Umjesto da aktivirate sve svoje figure, fokusirate se na jedan napad s jednom ili dvije figure koji se lako brani. Ne zaboravite uključiti sve svoje vojnike u borbu. Treća greška je propuštanje jednostavnih taktičkih prilika, kako za vas tako i za protivnika. Prije svakog poteza zapitajte se što moj protivnik planira. Postoji li neka prijetnja? Razvijanje ove navike spasit će vas od mnogih poraza. Stigli smo do kraja našeg vodiča. Prošli smo kroz osnove, od ploče i figura, preko pravila i strategije, do taktike i završnice. Zapamtite, šah je putovanje, a ne destinacija. Najvažniji savjet koji vam mogu dati je igrajte što više partija. Analizirajte svoje greške, učite iz njih i ne bojte se poraza. Svaki poraz je lekcija. Danas postoje brojne online platforme i aplikacije gdje možete igrati i učiti. Nadam se da vas je ovaj video inspirirao da zaronite u prekrasan svijet šaha. Hvala vam što ste gledali. Ako vam je ovaj video bio koristan, ne zaboravite ostaviti like i podijeliti ga s prijateljima koji također žele naučiti igrati šah. Pretplatite se na kanal kako ne biste propustili buduće videe u kojima ćemo dublje istraživati strategije i taktike. Ostavite komentar ispod s pitanjima ili temama koje biste željeli da obradim. Želim vam puno sreće i zabave na šahovskoj ploči. Vidimo se uskoro.